Neka bude što biti ne može. Kroz vjekove, pa čak i danas, ove riječi su bile veličanstvena inspiracija ne samo građanima Crne Gore da se izbore za slobodu, već i muškarcima i ženama širom svijeta, naročito u slobodnom novom svijetu, da istraju u nemogućem, da svrgnu lance, prevaziđu prepreke i pomjere granice. Te riječi su suština slobode i osnovni pokretač ljudskog napretka. One opisuju bratsku ljubav koju građani Crne Gore dijele bez obzira na naciju i religiju. I solidarnost koju su ispoljili crnogorski rudari u Americi dok su skupljali novac da pošalju prvog Crnogorca na američki univerzitet. U tim riječima je i emocija koja je inspirisala umjetnike da stvore djela koja svjedoče o požrtvovanosti i ljubavi prema netaknutoj ljepoti domovine. U njima je i nada koja će stalno vraćati građane Crne Gore svojoj zemlji, dan za danom, i čuvati ovu luču slobode izdignutom visoko kako bi je svi pratili. Crna Goro, dijelimo tvoj osjećaj slobode.